Djevojčice i dječaci i druga djeco, ostanite s nama. Vrijeme je za vaše vesele minute s pekmezastim medvjedićima. Ura! Mrzim ovaj peklenski tik-tak. Zašto je moj krevetka ovog čudovišta? Dobro jutro! Dobro jutro, prijatelji. O sole mio, kako prljav sam bio. Kaniš li unutra biti cijelo jutro, ha? Dolazim čim operem zube, Zelenko. Znaš kakav je dogovor? Tko zadnji ustane, zadnji pere bijele zubeke. Nije riječ samo o pranju zuba. Riječ je o nečemu višemu, kako da kažem, jako potrebno. Pa znaš, Zelenko, nitko ne voli upade preko reda. Bolje počni pripremati doručak dok ne dođe tvoj red. Možete li vjerovati da je Zelenko sinoć popio onoliko limunade? A kako li je uopće mogao spavati? Što se događa mogam unutra? Odbačimo izaći, Zelenko, nešto je hitno. Plačkova je trajna popustila. Ali molim vas, bolje neizdrživa! Pogledajte, dečki, jutarnja zvijezda, to je znak lijepog vremena. Gdje je? Točno ondje, vidiš, i sve sjajnije i sjajnija. Pa to nije zvijezda na puhanko. Bomena nije. To gori 6 mm tragač, ratni bombarder iz borbene serije A46/28 povlaka 29. Prepravljen je za nošenje pune ratne spreme, uključujući 6 mm strojnice i bombe od 2500 kg. Kakva ljepotica, a pilot je trenutačno olomljen od pritiska induciranog penjanja. I čini mi se da ide baš na nas. Da, na nas ide. Sve brže i brže. Vraški uzbudljivo, je li djeco? Kako li će se pekmezasti izvući iz ovoga? To pogledajte sljedećeg tjedna na čarobnoj, veseloj minuti. Wow, to je nevjerojatno! Kumbaja, nadam se da će s pekmezastima biti sve dobro. Jedva čekam da to i vidim. Joj, kakva lijepa serija. Ti pekmezasti doista vode zanimljiv život. Za razliku od mene. Vjever! Dobrodošao u zemlju čarobnicu, Dlakavko. Čarobnicu, zemlju pekmezasti. Pa nisam znao da je to neko stvarno mjesto. O da, stvarno je sretno, koliko god hoćeš. To je divno, ali... znaš li kako se može izaći odavde? Kasnim, moram ići, bog! Zanimljivo. Znam, možda mi pekmezasti mogu pomoći. Ondje je valjda njihova kuća. Kumbaja! Zacijelo su ondje gdje smo ih posljednji put ostavili. Moram požuriti i pomoći im prije nego što se onaj ratni mlažnjak ponovo ne pokrene i zadre u kuću. Nadam se da sljedeća epizoda još nije počela.
Pekmezasti, spašeni ste, spašeni! Dobre mi vile, pogledajte tko je tu. Viktor, prijatelju! Viktor, a što te dovelo u čudesnu Viktore? Da, nisam baš siguran, no rado bih se vratio doma. Imam ideju. Kladim se da bi profesor Vigli znao kako da se Viktora vrati doma. To bi bilo super, samo ako vam neće biti teško. Tako, Škvadro! Sjećate se, trebali smo otići profesoru Vigliju pomoći pri provjeri novog raketnog broda za Jupiter. Nadam se da mu je nova kuća bolja od one stare. Trebali su nam svi ovi mjeseci da izađemo iz uništenog dijela čudesne. No, sad smo okej. Hej, baš se pitam kako je na Jupiteru u ovo doba. Valjda ćemo doživjeti to. A ne budi tako gunđalo, Zelenko. O ne, pogledajte dečki. Kumbaja, to je divno, mislim da su pekmezasti ukusni. Ja inače baš volim roštilj. Ali nekad si ti taj roštilj. Tako mi je. Zahvalan sam vam, dečki, što se trudite spojiti me s profesorom Viglijem. A nismo imali sreće, no dobra je strana u tome što nam ne može biti gore. Može, pogledaj, od stresa se vratila plačkova trajna. Sapoka, pekmezasti su uprošeni. Ti želi ispeći na roštilju njih i mačka. Moram nešto potuseti, svakako. Počela je kišica. Šibica se gasi. Jupi, spašeni smo. O, gle ovo, propade mi roštiljada. Jako mi je žao zbog toga, gospodine Dive, ali mi u ostalom ne bismo bili ukusni ovako vlažni i svakakvi. Ali obećajte da ćete se vratiti kad budete suhi. Koristeći se ovo mojom raketom, naši taraki pekmesići mogli bi vas na svom putu sa Jupiter iskrcati iznad vaše kuće, Viktore. Šta mislite? O, to bi bilo sjajno. Nadam se da vam neće biti teško, pekmezići. Ma nema problema, mačiću. Samo moramo biti sigurni da se ova spojnica krene prema Jupiteru, a ne prema Suncu. Inače bi brod eksplodirao, a vi biste se urušili unutar svemirskih odjela. A zašto onda postoje, profesore? Ne znam. Sada nemamo vremena za to. Morate u brod. Ali ovo uzbudljivo. Idemo, pekmezasti. Čekajte, moram ovo fotografirati za povijest. O ne, pekmezasti se nisu ukrcali. Idem prema Jupiteru samcat. Joj, kako je vruće ovdje, a klimatski uređaj ne radi. Miriše na spaljeno krzno. Ne mogu pisati, jako. Probudi se, Viktore! Vrijeme je da najbolji mačak na svijetu objeduje. Kumbaja, kod kuće sam, to je bio samo san. Ta mala čudesna zemlja divno je mjesto. San ili ne, ipak je kod kućice najljepše.